Poštovani gledatelji, dobro veče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. U najavi izdvajamo. Na posljednjoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona ministri su, pored ostalog, usvojili informaciju o trenutnom stanju informacionog zdravstvenog sistema koji je van funkcije skoro dvije sedmice. Više u prilogu kolega sa radio televizije Unsko-sanskog kantona. Jedinstveni zdravstveni informacioni sistem u blokadi je dvije sedmice. Do sada su, prema riječima ministra zdravstva Murisa Halkića, osposobljeni njegovi dijelovi koji se tiču e-uputnica i e-doktora. Međutim, arhiva, historija bolesti pacijenata i bolnički informacioni sistem još uvijek nisu vraćeni u funkciju. Zavodu zdravstvenog osiguranja se spočitava niz pogrešnih koraka u brizi o opremi i sistemu. Pored ostalog, neosiguravanje adekvatnog prostora za smještaj opreme, izostanak kontinuiranog snabdijevanja električnom energijom i neredovno servisiranje opreme. Vlada je još 2015. donijela odluku, u stvari zaključak kojim obavezala Zavod zdravstvenog osiguranja da preuzme održavanje i servisiranje opreme. Međutim, oni nikada nisu zvanično potpisali ugovor o opremi. Vi znate da je oprema došla jednim dijelom korejskim kreditom, a drugim je Federalno ministarstvo zdravstva finansiranje i informatizaciju. Međutim, ja ne znam iz kojeg razloga dosadašnji direktori nisu htjeli ili ne znam iz kojeg razloga nisu potpisali ugovor o preuzimanju opreme. A naravno oni su na postojeće servera instalirali određene dodatne, da tako kažem, programe, prije svega e-recepte, e-uputice i tako dalje, i time su oni opteretili dodatno servere. Evo, mi smo danas i naložili Zavod zdravstvenog osiguranja da krene u proceduru nabavke novih servera. Vlada se danas bavila dugogodišnjim problemom Agencije za privatizaciju, čiji su računi u konstantnim blokadama od 2008. godine. Dugovanja, uključujući kamate, su dostigli cifru od skoro 4,5 miliona maraka. Agenciju ćemo pokušati deblokirati kroz sporazume sa povjeriocima. Znači, od ovih 4 miliona i 400 hiljada maraka koje sam rekao, pokušat ćemo napraviti sporazume sa povjeriocima u ukupnom iznosu od 1.861.000 konvertibilnih maraka, s tim da bi na takav način ostvarili stvarnu uštedu od 2.222.513,55 konvertibilnih maraka. Znači, ukoliko uspijemo napraviti takve sporazume, deblokada će ići u više sukcesivnih transakcija prema banci, počeo od prioriteta javnih prihoda, taksa i onda konačnici povjerioci. Kako bi se skratile liste čekanja na upis djece u vrtiće, s čime se susreću skoro sve lokalne zajednice u kantonu, vlada izdvaja 200.000 maraka za privatne predškolske ustanove. Tako će nastojati pomoći svim ovdašnjim vrtićima u proširenju kapaciteta za prijem nove djece. Osim toga, data je saglasnost za pokretanje javne nabavke u svrhu digitalizacije obrazovnog sistema. Vrijednost javne nabavke u iznosu od 900.000 konvertibilnih maraka. Ta sredstva smo isto tako obezbijedili budžetom Unsko-sanskog kantona i planom naših javnih nabavki, dakle resornog ministarstva. Dakle, vlada je danas donijela odluku da će Ured za zajedničke poslove, dakle, provesti javnu nabavku, a resorno ministarstvo će biti zaduženo za provedbu, odnosno za potpisivanje ugovora. Radi se o međunarodnom tenderu. Ministri su usvojili uredbu o uvjetima, kriterijima i postupku za ostvarivanje prava na prednost pri zapošljavanju iz domena Ministarstva za pitanje boraca, odluke o kriterijima i postupku dodjele sredstava za finansiranje projekata udruženja humanitarnog i socijalnog karaktera, udruženja osoba sa invaliditetom te javnih kuhinja. Usvojen je prijedlog rješenja o imenovanju interresornog radnog tijela te imenovan novi član Komisije za imenovanje sekretara vlade. U sali općinskog vijeća jučer je održan sastanak predstavnika udruženja privrednika općine Sanski most sa rukovodstvom općinskog vijeća i članovima Komisije za privredu općinskog vijeća. Sastanak je planiran i održan bez prisustva novinara, a tema razgovora je, kako smo upoznati, unapređenje dosadašnje saradnje. Konsultacije, razmjene mišljenja, debate, polemike, dogovori, zaključci.
od svega pomalo. Iz udruženja privrednika je iniciran ovaj radni sastanak kome su se odazvali predsjedavajuća općinskog vijeća Sanda Čekić, njen zamjenik Jasmin Mujadžić i sekretarka općinskog vijeća Edisa Hođić sa jedne, a članovi udruženja privrednika i članovi komisije za privredu općinskog vijeća sa druge strane. I da ne zaboravimo, predstavnik službe za privredu, poduzetništvo i resurse. Dan kasnije iz udruženja privrednika kratko saopćenje. Na sastanku su izneseni problemi sa kojima se privrednici susreću u svom radu, a uz konstruktivne diskusije dogovorene su smjernice kojima će se u budućnosti odvijati suradnja između privrednika i predstavničke vlasti. Malo i za skroman izvještaj. Na Facebook stranici udruženja još poneko objašnjenje radnog dogovora, ali sa puno općih mjesta o kvalitetnoj i produktivnoj suradnji, protoku informacija i promjeni dosadašnje prakse rada pojedinih službi na bolje. Epilog sastanka iza zatvorenih vrata je i zaključak koji će se ubrzo naći na stolu općinskog načelnika Farisa Hasanbegovića. On glasi, Skupština udruženja privrednika Sanskog mosta će predložiti program mjera za poboljšanje privrede u Sanskom mostu, a izvršni organ uprave općine Sanski most, to jest općinski načelnik, će s ciljem implementacije navedenog programa jednom mjesečno održavati zajednički sastanak kojem će prisustvovati općinski načelnik sa pomoćnicima službi, udruženje privrednika Sanski most i predsjednik komisije za privredu i predstavnici općinskog vijeća, predsjedavajuća ili njen zamjenik. Na potezu je načelnik Hasanbegović. Općinska izborna komisija Sanski most pozvala je građane s pravom glasa da u narednih mjesec dana provjere podatke u vezi sa upisom u birački spisak. Privremeni izvodi izloženi su na nekoliko lokacija na širem području općine gdje građani mogu provjeriti da li se nalaze na privremenom izvodu iz centralnog biračkog spiska i da li su podaci u izvodu ispravni. Dodajmo i da je komisija usvojila odluku o određivanju biračkih mjesta. Svi birači imaju mogućnost uvida u privremeni birački spisak u cilju provjere tačnosti podataka, ime, prezime i broj biračkog mjesta, te pravovremeno izvršiti ispravku netočnih podataka u prostorijama Centra za birački spisak koji se nalaze u prostorijama općine Sanski most. Kako nas je upoznao Haris Karat, predsjednik općinske izborne komisije, spiskovi za područje grada bit će izloženi u Narodnoj biblioteci dva puta sedmično, utorkom i četvrtkom od 11 do 14 sati, dok će za sva ostala biračka mjesta spiskovi biti izloženi u mjesnim zajednicama. Pored toga, uvid u birački spisak građani mogu izvršiti u Centru za birački spisak kao i putem službene internet stranice općine Sanski most. Privremeni birački spisak bit će izložen sve do 4. jula ove godine. Općinska izborna komisija Sanski most održala je redovnu sjednicu na kojoj je usvojena odluka o određivanju biračkih mjesta. Ovom odlukom određuju se redovna biračka mjesta na području općine Sanski most, zatim biračka mjesta za glasanje u odsustvu, kao i nazivi te lokacije biračkih mjesta za opće izbore 2022. godine. Općinska izborna komisija je odredila 49 redovnih biračkih mjesta, s tim da su u sklopu redovnih biračkih mjesta predviđene i dodatna dva biračka mjesta za glasanje nepotvrđenim glasačkim listićima i glasanje u odsustvu, potvrdio je predsjednik Općinske izborne komisije Haris Karat. Kompletan spisak biračkih mjesta s tačnom lokacijom i adresom dostupan je na stranici općine Sanski most. Podsjećamo, prema ranijoj odluci Centralne izborne komisije, opći izbori u BiH bit će održani 2. oktobra 2022. godine. Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Kristijan Schmidt nametnuo je odluku o finansiranju predstojećih ovogodišnjih izbora u Bosni i Hercegovini. Ovom odlukom Centralna izborna komisija dobit će iznos od 12,52 miliona konvertibilnih maraka za pripremu i organizaciju oktobarskih izbora. Kako je istakao, nije zadovoljan što je morao posegnuti za ovakvom odlukom, ali je pritom naglasio da je imao na umu opredijeljenost mnogih ljudi da izbori budu održani.
Da, moram reći i to da nisam zadovoljan što sam morao donijeti ovu odluku. I pritome uzimam u obzir opredjeljenost puno ljudi i ovdje i drugdje da se uistinu provedu ovi izbori. Moram reći da to nije dobro jer odgovorni političari, to pokazuje da odgovorni političari nisu bili u stanju organizirati nešto što je samo po sebi tek proceduralna stvar kao što je finansiranje izbora. Povoljne vremenske prilike pogodovale su ove godine voćarima, pa se na području Sanskog mosta očekuje rekordan urod svih vrsta voća. Naravno, uz uslov da se povoljne vremenske prilike nastave i da ne bude elementarnih nepogoda poput leda ili grada. Najveći sanski proizvođač voća Enes Kobašlić kaže kako su sve voće u njegovom prostranom voćnjaku ekstremno rodile, pa se očekuje rekordna godina. Za razliku od nekih ranijih godina, kako kaže Kobašlić, ove godine nije bilo niskih temperatura u vrijeme cvjetanja voća i odmetanja plodova, što je pogodovalo vegetativnom razvitku. Krošnje šljiva, jabuka, krušaka, trešanja i drugog voća u Kobašlićevom voćnjaku svinule su se od težine tereta plodova na granama stabala. Pa trenutno je idealna situacija. Ova pogoda je klima, povremeno kiše, navodnjavanje, znači nisu prevelike vrućine, tako da je sve ponijelo dobro. Mislim, ono voće koje je dobro pođubreno i povrće, ono je dalo maksimalne rezultate. Uvijek smo mi u strahu da će doći do neke elementarne nepogode, jer grad zna pred samu berbu da nas sruši, ali do sad nije bilo ništa. Sve je rodilo maksimalno, ove godine stvarno nema ni jedne vrste voća da je podbacila. Sve malina je dala maksimalan rod. Ono što je trenutno najveći problem u voćarstvu, ali općenito u poljoprivredi, jeste nedostatak radne snage i pored toga što se za rad u voćnjaku plaćaju veoma dobre dnevnice. Zbog toga su u predstojećoj berbi mogući veliki problemi. Radnika je vrlo teško naći zato što je sve što je bilo sposobno za rad, to je odšlo vani ili se zaposlilo po ovim firmama, tako da ovi koji još uvijek hoće na motiki da rade, on sada je trenutno dnevnica 70 maraka i već je teško naći radnika i za 70 maraka da radi motiku. Što se tiče berbe malina, ove godine je ponuda marka i po kilogramu da se beri. Pa ćemo vidjeti, imam neka obećanja od radnika da će dolaziti u berbu, pa bit ćemo. Međutim, ono što muči sanske voćare već godinama jeste plasman njihovih proizvoda na tržištu. Ne postoji zagarantovan otkup i svi su prinuđeni da se snalaze kako znaju i umiju. Također, jedan od problema jeste i to što se ne isplaćuju poticaji za voće koje rađa na stablima. Pa to je u Sanskom mostu uvijek problem i znači mi proizvođači smo se već nekako naučili na takve uslove i našli smo svoje. Meni ljudi dolaze iz Cazina i kupuju voće, da vam pravo kažem. Iz Cazina ljudi dolaze ovamo, najmanje jednom nedeljno i odnose tamo voće, a u Sanskom mostu vrlo teško mogu plasirati. Zato što ove velike kuće to imaju svoje dobavljače i mi tu ne možemo ništa promijeniti. Načelnik opštine je sazvao jednom sastanak svih ovih proizvođača i ovih otkupljivača. I oni su dali neko obećanje, međutim to se nije realizovalo ništa. Tako da mi prodajemo svak na svoj način. Na kućnom pragu ili tako, imamo neke vjerne mušterije koje dolaze, prepoznaju kvalitet i onda tako to. Pa što se tiče stablašica, mi proizvođači u Sanskom mostu nemamo poticaj nikakav. To jednostavno na državnom nivou nije podržano i znači koliko god imate šljiva, jabuka i tu nema, za proizvodnju nema. Kao što imate recimo za krastavac, papriku, paradajz i to. Poticaj nemate za stablašice. Jedino je poticaj u malinama. To imamo 50 feninga po kilogram. Pa ja imam 3000 stabala. Znači jabuka, kruška, šljiva, trešnja i tako to. Imam dulum aronije, imam 3 duluma malina. Pred sanskim voćarima je rodna godina, ali su njihovi strahovi i dalje prisutni zbog mogućih vremenskih nepogoda. Ukoliko ne bude neplaniranih situacija, ovogodišnja berba bi mogla biti zaista rekordna.
Građani Sanskog mosta još jednom su pokazali svoju veliku humanost. Naime, sinoć održana humanitarna košarkaška utakmica za prikupljanje novčanih sredstava za teško oboljelu Asmiru Burnić je u potpunosti opravdala očekivanja. Prikupljeno je preko 4.000 maraka. Po sloganom Svi za našu Asmiru, sinoć je u gradskoj dvorani u Sanskom mostu odigrana humanitarna košarkaška utakmica u kojoj su se sastali kadeti Sane i njihovi vršnjaci Brastu iz Bosanske Krupe. Ovaj sportski događaj je organiziran sa ciljem pomoći Asmiri Burnić, majci troje maloljetne djece koja je nedavno teško oboljela od invazivnog karcinoma dojke i prisiljena je kupovati skupe terapije te svaki 21 dan izdvojiti 4.000 maraka za lijekove. Obzirom da porodica nije u stanju izdvajati toliki novac, ukazala se potreba da se pomogne ovoj majci i troje male djece kako bi izborila odsutnu životnu bitku. Stoga se ovih dana u Sanskom mostu organizuje niz humanitarnih događaja, a u akciju pomoći se uključio i OKK Sana i njihovi sportski prijatelji iz košarkaškog kluba Brastvo Bosanska Krupa. Trener gostujuće ekipe Ismet Alagić je rekao da nisu puno razmišljali i odmah su se odazvali pozivu da daju svoj doprinos u humanitarnoj akciji. Pa kad me Amir nazvao i rekao mi za tu utakmicu i za taj povod zbog kojeg trebamo doći, nisam nikako mogao da ga odbijem. Ipak je to nešto što najmanje što možemo učiniti da dođemo da odigramo tu utakmicu. Evo, mi smo se odazvali, dali smo svoj skromni doprinos, tako da smo došli da odigramo tu utakmicu i to je stvarno najmanje što možemo učiniti da pomognemo toj jednoj mladoj osobi i nadam se da će biti uspjeha u tom njenom liječenju, da će ozdraviti. Inače, i dalje održavamo jako dobre prijateljske odnose sa omladinskim košarkaškim klubom Sana. Predsjednik OKK Sana Emir Lasić se zahvalio sportistima i svim drugim koji su na bilo koji način uzeli učešće u ovoj humanitarnoj akciji. On je još jednom pozvao sve humane ljude da se i dalje uključe u akciju prikupljanja novčanih sredstava za Asmirino liječenje. Na inicijativu, znači, omladinskog košarkaškog kluba, to jest uprave kluba, djece koja treniraju u našem klubu i njihovi roditelja, kad smo čuli za ovaj, da kažem, problem, jel, mi smo pokrenuli ovu akciju, znači odigravanje jedne humanitarne akcije, da skupimo novčana sredstva kako bi pomogli našoj Asmiri, a još veći, znači, razlog je taj što njen sin upravo trenira u mlađim kategorijama našeg kluba i odlučili smo se na ovaj korak da pokušamo na bilo koji način da prikupimo određena sredstva da joj pomognemo u njenom daljem liječenju. Ja bi ovu priliku iskoristio, znači, da se zahvalim svima onima koji su kupili karte, koji su na bilo koji način donirali i pomogli da se skupi određena sredstva i da se pomogne našoj Asmiri. Između ostalog, tu su mnogi sportski kolektivi Sanskog mosta, kolektivi iz okruženja, čak iz Bugojna jedan košarkaški klub Basket Time je danas uputio kupovinu 10 ulaznica. Ja im se svima od srca zahvaljivam, ne bi više nikog nabrajao, bojim se nekog ću zaboraviti, izgubiti iz govora. Znači, svima jedno veliko hvala ispred omladinskog košarkaškog kluba Sana. A isto tako zahvaljivam se košarkaškom klubu Brastvo iz Bosanske Krupe koji se odazvao na ovaj naš apel i koji je došao tu i doprinio ovom večerašnjem, znači, događaju u našoj gradskoj sportskoj dvorani. Iako utakmica nije imala rezultatsku važnost, recimo da su pobijedili gosti rezultatom 55-68. Igrači obje ekipe zaslužuju čestitke za borbenu igru, a publika je mogla uživati u velikom broju lijepih akcija i efektnih pogodaka. U muzičkom dijelu ovog humanitarnog događaja su nastupili članovi hora Harmonija, Ajdin Aganović na klaviru i vokalna solistica Elma Ramić, koja je ponovo oduševila svojim glasom i pobrala simpatije publike. Publici se predstavila i mini basket selekcija ženskog košarkaškog kluba Sana, koja iza sebe ima već 10 odigranih utakmica u omladinskoj ligi BiH, a nedavno je na startu kantonalne lige ostvarila i prvu pobjedu. Najmlađe sanske košarkašice su dobile priliku da pokažu svoje znanje, a slobodno možemo reći da su u tome i uspjeli jer su za svoju borbenost i prikazanu igru više puta sa tribina nagrađene velikim aplauzom.
Treba istaći da je ovaj sportsko-humanitarni događaj u potpunosti opravdao očekivanja. Građani Sanske općine, posebno omladina, su se odazvali u velikom broju, čime su još jednom pokazali svoju nesebičnu humanost. Sav prihod od prodaje ulaznica i dobrovoljnih priloga je danas uplaćen direktno na Smirin račun, a kako su nas informisali iz OKK Sane, sakupljeno je 4.148,50 km. Recimo da je humanitarnoj akciji prisustvovala i Asmira Burnić, koja se tim povodom oglasila na svom Facebook profilu. Hvala vam od srca. Hvala svima dobri ljudi, prijatelji i poznanici. Hvala ekipi na igri. Hvala vam na trudu, zalaganju, podršci i pomoći. Svako dobro svima želim, živi i zdravi bili i puno uspjeha postigli. Moja snaga, moja podrška, napisala je naša sugrađanka kojoj želimo uspješno liječenje i brz oporavak. Na kraju emisije pogledajte vremensku prognozu. U Sanskom mostu danas je preovladavalo oblačno vrijeme s kišom tokom dana. Vjetar sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 17 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka iznosila je 20 stepeni Celzijusa. U Sanskom mostu sutra će biti pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Uz kišu i pljuskove lokalno je moguće i pojava grada. Vjetar slab do umjerene jačine prijepodne jugo, u drugom dijelu dana vjetar mijenja smjer na sjever. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 11, najviša dnevna 19 stepeni Celzijusa. Dan će biti biometeorološki nepovoljniji nego prethodni u cijeloj zemlji. Većim dijelom oblačan i kišovit nepovoljno će utjecati na raspoloženje kod mnogih ljudi. Kod osjetljivih će pojava glavobolje biti još vjerojatnija nego prethodnog dana, a moć koncentracije i radni učinak smanjeni. Hronični bolesnici mogu imati pojačane poteškoće vezane uz bolesti od kojih inače boluju, a posebno reumatičari. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u emisiji Hronika San. Izdanje za srijedu, 8. juni. Hvala vam za pažnju i do gledanja.